Život bez vode bio bi samo stijena. Hladno je, ali je i prekrasno. Ovo su slapovi kozice. Zamislite, 70% više vode bi bilo da nije izrađena mala hidroelektrana. Kakva je ovo predivna zemlja? Bogata životom. Ne dajmo da nam to oduzme. Pozdrav, ja sam Fortuna Dejan iz Višegrada, iz Eko centra. Ovom porukom želimo da pozdravimo sve ljubitelje i čuvare naših rijeka i da pozdravimo svo stanovništvo da se aktivno uključi u borbu za zaštitu životne sredine. Dobar dan, moje ime je Maida Bilal i živim u mjestu Krušica kod Viteza u centralnoj Bosni i Hercegovini. Jedna sam od gradi žena Krušice koji su svojim tijelima stale i spriječile prolazak teških mašina investitora i spriječuje se izgradnju mini hidrocentrala na našoj rijeci. Rijeka nam znači sve, jer je ona koja spaja. Ona je mjesto ljubavi i naših sloboda. Želimo da naše rijeke slobodno teku za nas i za našu djecu, za one koji dolaze sutra. Sloboda rijekama. Pozdrav iz Foče, pozdrav iz grada na 17 rijeka, pozdrav iz udruženja građana Bjelava, zaštitimo naše rijeke, zaštitimo našu prirodu, stop izgradnji mini centrala. Ja sam Nataša Crnković iz Centra za životnu sredinu. Nalazim se u Livanjskom polju, pored rijeke Bastašice, koja je povremena rijeka na ovom području. Trenutno je ovako manja rijeka, zna biti dosta izdašnja, ali isto tako u određenom periodu godine ona presuši. I to je dinamika koja je česta u ovakvim područjima. Ovdje su rijeke izuzetno važne i čak su i ovakve rijeke ugrožene hidroelektranama koje se planiraju ne baš konkretno na ovoj rijeci, nego na u sklopu Glamočkog polja. Ali obzirom da su sve vode ovdje povezane i podzemne i nadzemne, tako da ukoliko bi došlo do izgradnje tih hidroelektrana, i ova rijeka, a samim tim i čitavo ovo polje bi bilo ugroženo. Tako da moja želja je da sve rijeke ostanu u našoj državi slobodne, uključujući i rijeke koje su u stvari žile kucavice Kraških polja. Ja sam Andrej Joruz, ovo je za mene rijeka Željeznica iz Fojnice i ja želim da sve rijeke budu slobodne kao ova naša.